Znači, jedan aplauz za njega, zaslužuje aplauz. Dobro svira. Ali sigurno dobro svira. Čovjek da radi ovaj posao, vjerovatno bi stekao ono što zaslužuje. Zato nije, ne bavi se profesionalno, zato amaterski je okrava. Hvala lijepo, poslije ćeš ti opet nešto svirat, sad sjeda ja malo zapijem za ovaj narod, naš lijepi. Važno. E, to bi. Yeah.
Dobro večer. Ko me zabrali moj čurnikuj? Ja gubio suče. Zašto? Svi, nek sjedio, pismene.